Ja sam Neven Jovanović, član Senata Sveučilišta u Zagrebu, profesor Filozofskog fakulteta. Mi danas želimo prosvjedovati protiv načina na koji se održava sjednica Sveučilišta u Zagrebu, bez mogućnosti rasprave, i želimo uručiti Vladi Republike Hrvatske peticiju sa 8000 potpisa za ostavku rektora Sveučilišta u Zagrebu Damira Borasa, jer on ne vodi sveučilište u dobrom smjeru. Nema razgovora, ovdje se glasa, ovdje se poštuju propisi, ali ovdje nema slobodnoga mišljenja. Oni koji trenutačno upravljaju ovim sveučilištem slobodnog se mišljenja boje i zato žele nametnuti Filozofskom fakultetu svoju upravu. Želimo im reći da se mi sa njima ne slažemo, da mi ne želimo sveučilište u kojem se šuti, da mi ne želimo sveučilište u kojem mlađi moraju lizati pete starijima, sveučilište u kojem se napreduje tako da slušate svoga mentora, da nikad ništa ne dovedete zaista u pitanje. Sveučilište gdje se skupljaju bodovi, ali se ne postavljaju pitanja. Ovo je bila jedna kratka šetnja, ali ta šetnja je samo izraz naše borbe za sveučilište. Ta šetnja neće završiti, ta borba neće završiti, bez obzira tko bude obnašatelj dužnosti dekana prema ishodu današnje sjednice. Što ćemo sada napraviti? Sada ćemo Jelena i ja otići u Vladu Republike Hrvatske, tamo na portu i ovo predati.